Koji su najčešći uzroci ukočenosti u nogama? Utrnulost u nogama obično je uzrokovana oštećenjem živaca i mišića. Ovo oštećenje može biti povezano s brojnim stanjima, uključujući zarobljavanje živaca, Beurgerovu bolest, Lerichelv sindrom ili perifernu neuropatiju. U nekim slučajevima, međutim, to se jednostavno može povezati s lošim pozicioniranjem tijela. Oni koji su iskusili novu ili ozbiljniju utrnulost nogu trebaju što prije potražiti liječničku pomoć kako bi utvrdili uzrok. Oba mrlost nogu često je povezana zahvaćanjem živaca. Oštećenje živaca može biti uzrokovano brojnim stanjima, uključujući oticanje zglobova, ciste ili traumu. Pojedinci koji pate od ovih stanja i ne traže medicinsku pomoć, često mogu doživjeti trajnu obamrlost nogu. Ostali uobičajeni simptomi zarobljenosti živaca uključuju bol, trnce i bockanje u nogama. Kod buergerove bolesti, krvne žile u nogama postaju upaljene, što dovodi do ozbiljne obamrlosti. Ovo stanje je prilično bolno i često zahtjeva obsežno liječenje boli i lijekove. Pojedinci s Buerger ovom bolešću mogu također osjetiti trnce i pečenje u nogama, slabu cirkulaciju, i promjenu boje ili oba mrlo stopala. Leriheov sindrom je stanje koje karakteriziraju blokade srca u aorti. Ova blokada rezultira ozbiljnim ograničenjem protoka krvi u nogama. Pojedinci koji pate od Leriheovog sindroma također često doživljavaju teški umor i hladnoću u donjim ekstremitetima. Ovo stanje se smatra vrlo ozbiljnim, a u nekim slučajevima može biti i opasno po život. Još jedan čest uzrok obamrlosti u nogama je periferna neuropatija. Kao što ime sugerira, ovo stanje prvenstveno cilja periferni dio živčanog sustava ili živce izva mozga i kičmene moždine. Senzorne, autonomne ili motoričke bolesti mogu utjecati na periferni živčani sustav. Druga stanja povezana s perifernom neuropatijom uključuju slabost u mišićima, bolne grčeve u nogama i degeneraciju kostiju. Nisu svi uzroci ukočenosti u nogama ozbiljni u nekim slučajevima, ukočenost u nogama može biti uzrokovana jednostavno sjedenjem s križima nogu kroz dulje vrijeme. Ova vrsta obamrlosti ne smatra se opasnom i može se otkloniti stajanjem i hodanjem oni koji imaju prekomjernu tjelesnu težinu ili boluju od nekontroliranog dijabetesa mogu biti pod povećanim rizikom od obamrlosti tijekom sjedanja s prekriženim nogama. Iako utrnulost u nogama sama po sebi ne može biti ozbiljno stanje, može ukazivati na kronične zdravstvene probleme. Oni koji dožive povećanje ukočenosti nogu trebaju se posavjetovati s liječnikom kako bi se utvrdio uzrok tog stanja. U mnogim slučajevima se njome može lako upravljati korištenjem lijekova ili promjenom načina života.